Braćo i sestre u Kristu, uzdao se u tebe i tebe molio, ali dao od sebe sve. Budete to željeli i htjeli, moći ćete samo na kraju. I koja to svjetska sila tako bešćutno ne dopušta jednom narodu vlastite institucije samoobrane ljudskih prava i nacionalnih sloboda? Je li to gaženje osnovnih prava i temeljnih sloboda jednoga konstitutivnoga naroda? Jednakost hrvatskog naroda u odnosu na druga dva naroda. Molitva zapravo za očuvanje onih temelja na kojima počinje zapadni civilizirani svijet, a to je da se ne mogu derogirati prava naroda koja on izražava slobodnom, političkom, demokratskom, općom voljom. I hrvatski narod je ovdje derogiran, neće se dopustiti tako nešto u povijesti hrvatskog naroda. Hvala vam.